Formiraj se! Formiraj se! Formiraj se! Formiraj se! Ma daj se, formiraj! Prilog Euformiraj se pripremljen je uz potporu Europske unije u sklopu projekta 28. zvjezdica financiranog kroz program IPA Info 2011. Sadržaj priloga odgovornost je Proni Centra za socijalno podučavanje i ne odražava nužno gledišta Europske unije. Više informacija o Europskoj uniji možete pronaći na stranicama Europske komisije www.ec.europa.eu i na stranicama delegacije Europske unije u Republici Hrvatskoj www.delhrv.ec.europa.eu. Dragi naši slušatelji, dobrodošli u prilog Euformiraj se. Cilj današnjeg priloga je promocija programa Erasmus+. S obzirom da za novosti koje program donosi postoji veliki interes organizacija mladih i za mlade, želimo ovim razgovorom približiti program budućim korisnicima. Dakle, neke stvari su nove u odnosu na prošli program neformalnog i formalnog obrazovanja, odnosno mobilnosti u obrazovanju i programa Mladi na djelu. S nama je Sanja Posavec, načelnica odjela za program Mladi na djelu. Sanjo, dobar dan. Dobar dan. Evo ovako, ja sam kratko u najavi rekao, dakle program Erasmus Plus zamjenjuje dosadašnji program koji je bio aktualan 4 godine, pa evo možete li nam reći za početak, Europski parlament je odobrio program, što se dakle događa ovim programom novo, koji su glavni njegovi ciljevi? Dakle, da, Erasmus Plus postaje novi program, jasno, uredba je donešena, 1. siječnja 2014. imamo novi program koji zamjenjuje trenutne programe, dakle program Mladi na djelu i program za cjeloživotno učenje koji jesu u Hrvatskoj se provodili 4 godine, ali naravno svih 7 na EU razini. Pa novi Erasmus Plus program se nije bitno drugačiji od trenutnih programa, ali spomenut ću naravno najvažnije ciljeve koji su evo uspostavljeni i konačni su. I konačni su. Glavni ciljevi su usmjereni s jedne strane na postizanje ciljeva najvažnijih EU strategija, jasno, dakle sada se usmjeravamo na strategije u području obrazovanja, osposobljavanja i mladih, to su Europa 2020, europska suradnja u području obrazovanja i osposobljavanja i europska suradnja u području mladih, jasno, a zatim su ciljevi usmjereni i na postizanje održivog razvoja u partnerskim zemljama kada je riječ o visokom obrazovanju, na postizanje jednog općeg cilja, to je razvoj europske dimenzije u sportu, poglavito u takozvanim popularnim sportovima, te promicanje europskih vrijednosti u skladu s drugim člankom ugovora o Europskoj uniji. Dakle, vidite da su ciljevi prostorni, dakle, odnose se i na mlade, i na obrazovanje, i osposobljavanje, i sport. Tako je, kao što sam rekao u uvodu, dosta organizacija mladih i za mlade, pored ovih institucija obrazovnih, zanima zapravo koji će podprogrami, odnosno podakcije činiti program Erasmus+, što je s dosadašnjim programima, jesu li oni dalje zastupljeni u programu Erasmus+. Erasmus Plus program ustrojen je prema ključnim akcijama. Dakle, svi ovi programi i program za cjeloživotno učenje i program Mladi na djelu su praktički preslikani, ne možemo reći u potpunosti, ali sve njihove glavne aktivnosti se dotiču u ovom programu. No one su sada raspoređene u 3 ključne akcije. Dakle, prva bi bila mobilnost u svrhu učenja. Tu će prijavitelji moći prijaviti konkretne aktivnosti mobilnosti, bilo da je riječ o mladima, učiteljima, osobama koje rade s mladima ili slično, da bi tu bi konkretno spadali trenutne razmjene mladih i Europska volonterska služba, ali i neka mobilnost za osobe koje rade s mladima. Onda imamo akciju 2 i 3, one su nešto kompleksnije, budući da imaju pregršt aktivnosti, većinom centraliziranih, no ono što će nacionalne agencije provoditi u sklopu akcije 2 i 3 jest suradnja za inovacije i dobru praksu, dakle to je akcija usmjerena na partnerstvo organizacija istog područja ili međusektorsko partnerstvo. Recimo da je partnerstvo nešto novo u programu za mlade, ono je bilo dosta prisutno u programu obrazovanja, no sada evo se prostire i na program za mlade, dok je ključna akcija 3 u potpunosti usmjerena na mlade kada je riječ o decentraliziranoj provedbi. Tu je riječ o podršci reformi javnih politika, dakle podupire se suradnja mladih i donositelja odluka. Mislim, još jedino valja imati na umu naravno da će određene prilagodbe biti napravljene. Primjerice, kada je riječ o području mladih, neće više moguće biti prijaviti nacionalnu inicijativu mladih.
Kada je riječ o području obrazovanja, možemo zaboraviti pojedinačne prijave, poput onih za pripremne i studijske posjete nastavnika. Dakle, neke manje prilagodbe su napravljene, no glavnina i srž trenutnih programa ostaje vidljiva u Erasmus+. Da. Poznat je i proračun programa. Možete li nam predstaviti projekciju proračuna i broj i profil korisnika kojima će biti na raspolaganju? Točno, poznat je proračun programa, ukupni proračun Erasmus Plusa za razdoblje 2014-2020 bit će 40% veći od ukupnog proračuna, dakle tekućih programa Unije koji će Erasmus Plus objediniti. Komisija je tu najavila kako će rast tih dostupnih programskih sredstava tijekom 2014. i 2015. biti skromno. Dakle, da će on tek 2016. godine doći baš do progresivnog rasta proračuna, jer se i nacionalne agencije i korisnici moraju prve 2 godine dobro pripremiti i osposobiti za provedbu i korištenje programa po novoj strukturi i pravilima. Nas prvenstveno tu zanima Republika Hrvatska. Kao što je komisija najavila, proračun će se kretati ka iznosu ovome iz 2013. To je za Hrvatsku bilo otprilike 11 milijuna eura, odnosno nešto više od 85 milijardi kuna, tako će to recimo izgledati i za 2014. Naša je procjena da ćemo otprilike nešto manje od 12 milijuna eura imati proračun za cijeli Erasmus Plus u Hrvatskoj, no naravno mi konačnu brojku možemo znati tek kada nam Europska komisija uputi prijedlog ugovora za 2014. godinu. Da. Ono što sigurno zanima dosadašnje, ali i buduće korisnike dostupnih programa je kalendar objave natječaja. Postoje li naznake kako će izgledati ritam objave natječaja? Do sad smo navikli na one rokove u veljači, u svibnju i u listopadu, pa sad... Da, natječaj za Erasmus Plus program bit će objavljen tijekom prosinca. Dakle, mi ćemo imati natječaj negdje pred božićne blagdane, on će i dalje biti takav da kada jednom natječaj izađe, tu će biti navedeni svi rokovi za prijavu. Tempo će naravno biti nešto drugačiji za područje obrazovanja i osposobljavanja od onog za područje mladih, jer mladih će i dalje imati, kao što je već tradicija, više rokova na raspolaganju. Ono što se razlikuje da prvi rok za prijavu neće biti u veljači, nego u ožujku, negdje sredinom ožujka 2014. godine, a zatim će još kasnije na proljeće biti jedan rok i na jesen u 2014. godine. Dobro, i za kraj razgovora mislim da je dobro vrijeme da se osvrnemo malo unatrag, dakle da vidimo, da predstavimo nekakve uspjehe dosadašnjih podprograma koji su bili, koje je Agencija za mobilnost i programe Europske unije provodila. I koji će sada biti u Erasmus Plus programu. Budući da su programi još 2013. u provedbi, dakle mi nećemo baš moći imati konačne podatke sve do 2016. kada ćemo analizirati sva završna izvješća, no već se danas možemo pohvaliti činjenicama, dakle, da i program za cjeloživotno učenje i program Mladi na djelu imao gotovo 96%, kada ih se zbroje, i recimo 96% iskorištavanja ukupnog proračuna koji je imao na raspolaganju Republici Hrvatskoj, što znači da će biti odobreno više od 2400 projekata, to je otprilike 26.000 sudionika, vrijedne se i preko 180 milijuna kuna. To su neke brojke, a možemo tu ispomenuti da je i 1000 hrvatskih učenika boravilo na stručnoj praksi na inozemstvu, da su mladi inicirali 105 projekata kojima su utjecali na promjene u lokalnim zajednicama, da se 76 vrlo uspješnih projekata bavilo nezaposlenošću mladih. I tako, dosta bi se toga još dalo nabrojati. Svakako je, dakle, programi koji su bili pod Agencijom za mobilnost su bili jako zanimljivi i šaroliki za različite profile i mladih, ali i onih koji rade s mladima, tako da se nadamo da će ostati u budućnosti. Evo, možete li možda samo za one koji žele znati više reći na kojim stranicama mogu saznati više detalja? Najviše informacija o programu se u ovom trenutku može dobiti od Europske komisije, ako se mogu tako izraziti, budući da u ovom trenutku komisija najintenzivnije radi na materijalima i sustavu potrebnom za provedbu novog programa. Šalim se. Dakle, u Republici Hrvatskoj Agencija za mobilnost i programe Europske unije je najrelevantnija točka za informiranje o svim aspektima Erasmus Plus programa, budući da je upravo naša agencija provedbeno tijelo. Tako da evo već sada možemo najaviti ERA Plus 1 u siječnju 2014. godine, dakle točnije od 20. do 24. siječnja ćemo mi imati ERA Plus 1 kada ćemo educirati o novom Erasmus Plus programu, a sve informacije i o novom programu Erasmus Plus 1
možete saznati dakle na našoj internet stranici www.mobilnost.hr. Eto, hvala vam. Dakle, ponovit ćemo www.mobilnost.hr. Stranica je za sve one koji žele znati više. Hvala vam na razgovor i nadamo se da će mladi dalje, ali ne samo i mladi, nego oni koji rade s mladima koristiti program Erasmus. Hvala vama puno, svakako bit će tako. Doviđenja. Doviđenja.